Zvonimir je prvi put ove sezone protiv ekipe Tuzla City, a startao si u prvih 11, je li bilo možda malo treme? Pa u početku je bilo možda malo treme, ali čim je tam krenula, dođe to sve na svoje. Ekipa Tuzla City slavila je nažalost u Mostaru, možda tvoj osvrt na utakmicu? Pa u startu smo krenuli možda prvi 10 minuta i dobro, onda smo imali taj pad, malo su nas ozljede poremetile. Prije utakmice jedna ozljeda, tokom utakmice dvije ozljede, tako da nismo mogli nekako naći ritam. Već u subotu nova utakmica sa ekipom Slobode u Mostaru, imperativ je pobjeda. Pa naravno, posebno trebamo pobijediti zato što smo, kao što kažete, izgubili. Tako da moramo pobijediti, jer tri boda će sad u ovoj situaciji kakva je, svakoj klubu tri boda znači stvarno puno. Jer tri boda, jel si gore, jel si dolje, doslovno po tri mjesta skačeš. Kada je u pitanju tvoja pozicija u momčadi, igrao si sada protiv Tuzla City, a nešto iza napadača u nekim prethodnim utakmicama na poziciji krila, koja ti ipak pozicija nekako više odgovara? Pa više mi odgovara pozicije za napadača, iako sam trebao početi kako je bilo najavljeno na poziciji krila, ali dobro, Bože moj, pomoći momčadi gdje god treba.